samo što svake godine radimo različite varijacije na temu. Ove godine odlučili smo zvijezde prikazati kroz jedan osnovni grafički element točke i povećati ih na način da ih približimo sudionicima sam festivala, odnosno građanima koji žive taj festival. Kampanja je evo u pripremi, kao što je ravnateljica rekla, sljedeći tjedan bi već trebali biti materijali. Ono što smo mi zadovoljni je da je vizualni identitet festivala već nekoliko godina u opticaju i što je on stvarno postao prepoznatljiv za ovaj festival. I jako nam je važno da je uvijek vedar, vesel i da odražava taj veseli duh koji živi u gradu tih dana. Kula Promet je uključen već dugi niz godina. Znači ovo i vizualni identitet je jedna nadogradnja, recimo u nazad nekoliko godina, koja se svake godine oplemenjuje. Tako da nama je drago da smo mi taj jedan mali kotačić u cijelom tom velikom projektu i da će naši građani, naši gosti koji budu dolazili ujedno i posjetitelji Pulskog filmskog festivala vidjeti nešto novo. Nama je drago, kažem, ponavljamo našem autobusu taj novi vizualni identitet i pretpostavljam da taj doživljaj zapravo će širiti onu jednu pozitivnu vibru u cijelom gradu. Dizajn koliko god je drukčiji, a ovo je još uvijek ono isto, ono njihovo prepoznatljivo, ali čutimo one puno veseli, ta je novost je dolaska puno bijele i nadam se da će se to uklopiti ovo ljeto, onako malo svjetlo, svježi, bili smo jako dugo crni sa noći, zvijezdama, a sad dajmo staviti zvijezde u dan.